poslije vas pozdravljam kao župnik ovom velikom događaju za ovaj božićni koncert gdje ste se okupili sa svih strana. Ja ću sam vas sve pozdraviti, a prepuštam riječ našem Marija. Hvala Isus i Marija i lijep pozdrav svima. Osobita nam je čast i zadovoljstvo što vas u posljednjih dana u ovoj kalendarskoj 2023. godini možemo pozdraviti u našoj župnoj crkvi Svetog Lovre, đakona i mučenika u Varenskom Petrovom selu, gdje ova godina protječe u znaku dva velika jubileja. Proslave 100 godina župe i 120 godina od izgradnje župne crkve. Tim povodom cijelo ove godine raznim događajima i aktivnostima obilježavamo ovu obljetnicu, a kruna svega svakako je ovaj božićni koncert na kojem smo se danas okupili. S velikom radošću pozdravljamo naše današnje goste iz Branovaca, Vukovlja, Podcrkavlja, Stricivojne, općine Draž, te susjednog Novog Bezdana, koji će večeras predstaviti se sa tradicionalnim božićnim napitima svoga kraja, a pridružit ćemo se i mi pučke pjevačice župe Svetog Lovre i otvoriti ovu večer. Pjesmama Čujete li čobani, Marija Ribica, Radite se anđeli nebeski. Pučke pjevačice župe Svetog Lovre ne treba posebno predstavljati. One naime organizirano djeluju od 2002. godine, kada se pojavljuju na prvoj 12. smotni crkvenog pučkog pjevanja Marija Svibnja Kraljica u Topolju. Od tada samostalno i uz pomoć starijih pjevačica, kazivačica, te našeg Krunoslava Šovca kontinuirano obnavljaju stare crkvene pučke napjeve. Godine 2011. snimile su i objavile nosač zvuka Mario Omili glas, Marijanski pučki napjevi iz Baranje, a početkom iduće godine bit će objavljen i drugi nosač zvuka s crkvenim pučkim napjevima koji je snimljen ovog ljeta. Thank you.
Thank you.
pjevačka skupina Strossmayer pjesmama Travnikom ravnim, O pastiri vjerni čuvari i Tri kralja jama. Thank you.
a danas se predstavljaju pjesmama Ove Dlane, Ajde braćo da idemo i Danas se čuje.
maskiranja, radovke su snimile i vlastiti nosač zvuka, a nastoje sačuvati svoju bogatu baštinu i prijeniti je mlađim generacijama. Za večeras su nam pripremile izvedbe pjesama o slavna Betlemska, Hajmo, hajmo svi Betlemu, zdravo budi mladi kralj. Oh my.
Objavili su dva nosača zvuka i organizatori su film manifestacija. Radijada, smotra folklora i starih običaja i koncert korisnih napjeva. U svom prvom nastupu ovdje u pekarni otpjeva Kirije Eleison, danas se čuje i Dvora Neba. Thank you.
Thank you.
Bruno.